Miloš je zapravo ozlijedio lijevi glježan već na prvom kolu na Australian Openu protiv Jimena Travera i par puta ga je iskrenuo. Stvar smo recimo relativno kontrolirali dok je trajao Australian Open, iako se ozljeda pogoršavala jer se radi zapravo o tetivi mišiću, ne klasični zglob, gležanj i stvar se recimo nije popravila onako kako smo se mi nadali. Mi smo pauzirali u Melbourneu nakon što je izgubio Dimitrova 4-5 dana, znači da je plan bio da ide za Tokio, gdje je trebao igrati Davis Cup protiv Japana. Tamo je počeo s treninzima iz mjesta, bez kretanja, bez išta i malo je pogoršao tu ozljedu kod jednog pokreta, nažalost. I zapravo tamo su njegov medicinski tim od kanadske reprezentacije pokušao napraviti apsolutno sve da ga dovede u stanje pa ne čak ni da igra, nego da postoji mogućnost uopće da u nedjelju eventualno nastupi. Međutim, u četvrtak ujutro po lokalnom vremenu, znači noć kod nas na srijedu na četvrtak, su mu zapravo napravili ono što oni su mislili da bi trebalo napraviti da bi on mogao igrati sa raznim blokadama i sve moguće testove i vidio je zapravo da nema nikakve šanse da igra meč na 3 seta, tako da je otkazao znači nastup na Davis Cupu i stvar se, kažem, nije popravljala već par tjedana, tako da on će se u subotu, nedjelju vratiti u Europu. Zbog svega što je napravljeno na njegovom gležnju zadnjih tjedan dana ne možemo raditi magnetsku rezonancu, znači do utorka sljedeći tjedan kad bi trebali zapravo vidjeti točno da li je stvar bolja, da li se popravljala, koliko je loše, tako da nažalost Zagreb otpada. Mislim, mi smo imali stvarno velike planove, ne samo za Zagreb, nego zapravo za cijeli ovaj dvoranski dio sezone gdje sam ja očekivao jako puno za Miloša. Mislim da je tu najbolji. Prošle godine, zapravo zadnje 3 sezone i u ovom tjednu osvajao uvijek turnir, što je bilo u San Joseu u Americi. Ove godine više tu turnira nema, tako da smo se odlučili na Zagreb. Tako da nam je to zapravo problem veliki i nadam se da ozljeda nije toliko ozbiljna da ću morati preskočiti cijeli dio dvoranski, ali definitivno moramo paziti da ne napravimo još veću štetu. Mislim, šteta je već napravljena jer sam ja očekivao, kažem, Zagreb, Rotterdam, Marseille je bio plan, očekivao sam od ta 3 turnira dosta. Prvi smo preskočili, sad nažalost, evo, nadam se da ćemo moći nešto napraviti, ali već smo izgubili zapravo 2-3 tjedna i treninga, ne? Tako da čak i ako budu u mogućnosti da igra trening poene, ne znam sad šta ćemo sa Rotterdamom i kasnije sa Marseillom, tako da situacija je dosta nezgodna, ali šta je tu je, moramo se boriti s tim što imamo i izvući maksimum ono što možemo u ovom trenutku. Što se tiče Miloša i Zagreba za sljedeću godinu, mislim, meni je apsolutno interesu ga dovesti tu, mislim, naravno i zbog Zagreba, i zbog Branka, i zbog publike, i zbog Hrvatske, i zbog svega, ali najviše zbog Miloša, jer nama će cilj dalje biti, znači, skupljati što više poena u dvorani i htjeti, apsolutno ću pokušati uvijek izvući maksimum iz tog dvoranskog dijela sezone i nadam se da nas neće ništa spriječiti da to napravimo sljedeće godine kad već nismo Pa mislim, turnir ostaje jak, mislim, tu nema nikakve dileme, Haas, Južni, Čilić, Dodig, Karlović i uz naše mlade lavove, mislim da će biti definitivno zanimljivo. Turnir ostaje izuzetno jak i težak za osvojiti. Tradicionalno, povijesno su Hrvati uvijek igrali dobro u Zagrebu, tako da se nadam da će to tako i ostati, bez obzira na sve, i da će naši dečki uzeti što veći dio kolača.